Sen dersin hakikaten. Hadi hayırlısı. Pa i onoga Šenojnoga podravnicima potresa iz 1880. Da smo se okupili na ovom mjestu zainteresirani za obnovu jednog iznadrenoga zdanja koje je, eto, meni na neki način povjereno utoliko što me Hrvatska akademija znanosti i umjetnosti delegirala nakon potpisivanja specifičnog jednog ugovora o višegodišnjoj obnovi ovog objekta, da vas sa nekoliko podataka upoznam. Radi o projektnoj dokumentaciji. Ne bi se mogla ni raditi projektna dokumentacija da nije bilo djelatnika ove nadiju institucije jedne, druge, treće, koje sam nabrojao malo prije, i koji su iseljavali, zamislite vam, i uvjetima pandemije. S nama je Kustos Antonio Blaži, zatim tu je s nama i arhitektica Petra Tomčić-Ruščak, koja je koordinator za gradilište Palače Prizren. Evo, molim našu Daljanu Županić-Jaković da nam ukratko iznese važnost ovog današnjeg dana. Dakle, izuzetno mi je čast i zadovoljstvo, evo da danas možemo otvoriti ovo gradilište. Moram reći da, kao što je akademik rekao, čeka nas dugogodišnji posao. Riječ je o vrlo zahtjevnom i složenom projektu. U prilog tome govori činjenica da se sama projektna dokumentacija i svi istražni radovi radila gotovo godinu dana.